Bajka i čarolija, i to ne samo Andersenova, nego i ona izvedbena koja pokazuje raskošne mogućnosti hrvatskih kazališnih djelatnika. Maestralno djelo koje doista je bezvremeno potpuno i siguran sam da će se ovo na svjetskim scenama izvoditi u budućnosti dugo, dugo. Skladatelj iza kojega stoji bogata i uspješna karijera, Snježnu kraljicu koju je želio skladati još u studentskim danima, smatra najvećom životnom prilikom. Balet to je magija, to je čarobnost i naravno da nekako imam osjećaj da ovo naše vrijeme u kojem se sada nekako nalazimo, mislim da je to jedan bijeg od stvarnosti, ali jedan svijet dobrote i ljubavi, ono što nedostaje u ovom svijetu u danom momentu. Klasičan balet s pomoću video animacija, kostima, scenografije i naravno glazbe u isto je vrijeme i suvremen. Što se tiče opisa glazbe, ja bih ju karakterizirao kao neoklasičnu u nekakvom širem smislu riječi. Za ovu iznimno zahtjevnu predstavu napravljeno je 110 kostima, a ansambl oduševljen i produkcijom i suradnjom. Jako dobro se slažemo, upoznavamo se evo svaki dan sve više i više, tako da mislim da je to krasno iskustvo i za njih i za nas. Izvodimo nešto što prije nismo mogli ni sanjati. Uz ansambl Splitskog HNK i uz Osječki ansambl koji je svih ovih godina vremenom stasao zaista da možemo stati uz bok njihovih plesačima. Bez projekta Ministarstva kulture KHNK produkcije ovakve velike predstave ne bi bile moguće. Za hrvatsku kulturu iznimno važan iskorak prema budućnosti.